Majka Karla Kutisa, Tonja Salzano. Deruirana je o tome kako je biti majka sveca, te dala poruku sve one roditelje koji su prošli kroz bolno iskustvo smrti djeteta. Kakav je osjećaj biti majka sveca? Ona odgovara da je to privilegija, ali i dužnost. Ona kaže, ovo je poziv za mene, moram dati primjer. U intervju za Everything News. Ona kaže, ako mogu dati savjet, izgovoriti dobru riječ kako bih pomogla dušama, činim to s velikim zadovoljstvom, s velikom ljubavlju, jer mislim da je najvažnije pronaći Boga i živjeti u Božjem svjetlu. Sveci su svjetlo koje nam pomažu da činimo isto. Važno je shvatiti da je važno voljeti Boga. Voljeti bližega, to je najvažnije. Ako izgubite svoje dijete, to nije kao da ste ga zauvijek izgubili. To nije s Bogom. To je pronaći drugi, ljepši život s Bogom, s Božjim svjetlom. Karlo je rekao da je smrt put u pravi život. Oni koji se boje smrti čine to jer ne vjeruju u Boga. Nema vjere u Boga. Jer ako vjerujemo u Boga, ne možemo se bojati smrti. Jedno od čega se trebamo bojati je grijeha. Nas on može zauvijek odvojiti od Boga. Smrt je u konačnici susret s voljenim, susret s najljepšom stvari u svemiru s Bogom. Izjavila je majka Karla Kutisa. Tijelo Karla Kutisa je netaknuto. Obrani su netaknuti kao i srce. Ona je upitana koja je njezina tajna. Što je učinila da odgoji sveca? Ona kaže da osobno nije ništa napravila. Ona kaže, sinu sam samo dala obrazovne temelje. Išao u vrtić, dala sam ga krstiti, ali rođen je u svjetovnoj obitelji. Moj otac je bio urednik, stalno je okružen piscima. Nikad nisam čula da netko govori o vjeri. Moja prva misa je bila moja prva pričest, a druga krizma, a treća vjenčanje. Mene je svemu naučio moj sin Karlo. Još kao dijete on je počeo pokazivati veliku pobožnost. S 3 godine prolazili su ispred crkve, htio ući pozdraviti Isusa na križu, dati Gospi cvijet, Isusa u svetohraništu. S 4,5 on je već čitao Bibliju. U slučaju Svete Terezije iz Liseuksa njezini roditelji su bili u vjeri, ali u slučaju Karla ulogu se bilo obrnute. On je bio moj mali spasitelj, a prije svega veliki odgojitelj u vjeri. Debi od 9 godina čita udžbenike računalnog inženjerstva koje je kupio na sveučilištu. Nauči algoritme. Također, otklada je radio programe i web stranice za župe Isusovce Vatikan. Ništa nije učinio za osobnu slavu, nego za slavu neba. Također, ona je otkrila da je imala intuiciju da će njezin sin prerano napustiti zemlju, da je imala unutarnji osjećaj. To je doživjelo u katedrali. On je malena govorio da će uvijek ostati mlad i da će umrijeti jer će mu puknuti vena u mozgu, što se dogodilo zbog leukemije. Također govorio je da će umrijeti kad bude imao 70 kg i to se dogodilo. Kad je počela leukemija, rekao je, mama neću odavde izaći živ, ali slat ću ti puno znakova. Bio je miran, s osmijehom. Kad bi ga neko pitao patiš li, on je govorio, ima ljudi koji pate više od mene. Karlo je bio spreman i zreo za nebo. Bio je savršenog i čestitog života, izuzetne čistoće, dobrote i velikodušnosti. Stvari na zemlji su stvari koje prolaze i neće postojati. Ostaće koliko smo ljubili Boga iznad svega, svoje bližnje kao samoga sebe. Isus govori svakome od nas, idite po svijetu, navište evanđelje. Budimo apostoli bez obzira na naše životno stanje. Budimo Kristovi. Gdje budi povezan s nebom.
Da bi se bili povezani, moramo moliti. I biti poslušni njegovim nadahnućima. Znaj da je ti Isus veliki prijatelj, a da su sakramenti velika sredstva. Iskoristi ovu sjajnu priliku. Također je njegova mama je otkrila za Aleteju da je Karlo znao reći ne ja nego Bog. Ne moje vlastito samopoštovanje, već slava Božja. Nek bude Bože uvijek tvoja volja.